Izvolite, ministrice. Evo, dobar dan, kolegice i kolege. Održana je prvi sastanak Vijeća za demografsku revitalizaciju Republike Hrvatske. Nešto više o sastanku će vam reći ministrica za demografiju, obitelj, mladih i socijalnu politiku, gospođa Nada Murganić, i državni tajnik u ministarstvu, gospodin Marin Strmota, a poslije imamo vrijeme za par vaših pitanja. Evo, izvolite, ministrice. Zahvaljujem, poštovani. Evo, obraćamo vas se sa nakon prve sjednice Demografskog vijeća Vlade Republike Hrvatske. Svakako da smo svi zaista u javnosti, je to vrlo prisutno, sa interesom očekivali ovu prvu sjednicu. Ona je vrlo značajna i za sve nas, posebno za nas koji smo od Vlade i od građana dobili povjerenje da u okviru našeg ministarstva ustrojimo demografsku upravu i da kroz demografsku upravu predlažemo i provodimo mjere koje su značajne za demografsku revitalizaciju države. Zašto Vijeće za demografsku revitalizaciju? Iz razloga što je to problem demografije i demografskih mjera nadilazi mogućnost samog jednog ministarstva, ne samo u financijskom smislu, nego i u organizacijskom, a i u okviru zakonskih nadležnosti. U vijeću kojem predsjedava premijer gospodin Andrej Plenković su predstavnici gotovo svih ministarstava i kao zamjenici su njihovi državni tajnici. Danas na ovoj prvoj sjednici zaista smo imali prezentaciju koju je iznio državni tajnik, demograf, docent dr. Marin Strmota, u kojem su svi članovi vijeća bili upoznati sa demografskim kretanjima, koja su manje ili više već poznata svima nama u javnom prostoru kao problem izuzetno prisutna. Međutim, dogovorili smo i razgovarali smo o mogućim mjerama koje bi mogle nešto odmah u ranijim vremenskim razdobljima se organizirati, stvoriti im se zakonska podloga i koje bi možda mogle već biti vidljive sa iščekivanjem i prvih rezultata. Međutim, isto tako smo i razgovarali o onim mjerama koje treba jedno duže vrijeme da se osmisle, da se dobro i zakonski osmisle i da se stvori zakonska podloga, ali svjesni smo činjenica da za veliku većinu tih mjera treba ostvariti preduvjete. I to je ono što je Vlada Republike Hrvatske u svom programu zacrtala: gospodarstveni rast, više radnih mjesta, bolje plaćenih mjesta. Međutim, čekajući da se to ostvari, a da ne provodimo demografsku politiku, Vlada se nije htjela opredijeliti. Danas možemo reći da smo već za sljedeću sjednicu Vlade pripremili prijedlog nacrta zakona, izmjena i dopuna zakona o rodiljnim i roditeljskim naknadama, koja je uz poreznu reformu, koja je uz mjere subvencionirane stambenih kredita za mlade, sigurno jedna u ovom kratkom periodu, od kada ova Vlada vodi državu, jedna od značajnih mjera koja ima izuzetan demografski, odnosno pronatalitetni karakter. Ono još za kraj što ću reći, što smo se dogovorili, a to je da će svi ministri koji su danas bili prisutni ili njihovi državni tajnici, prepoznali su neke mjere koje su moguće u nadležnosti njihovih ministarstava, će ih detaljnije razraditi i na sljedećoj sjednici vijeća, za kojeg očekujemo da će biti u 6. mjesecu, donijeti konkretnije mjere i prijedloge o kojima ćemo vas obavijestiti. Hvala. Hvala lijepa. Gospodine Cemeta, ćete vi nešto? Ili ćemo pitanja, kako? Kako hoćete, kako ono bolje. Evo, mogu ja kratim samo uvodom. Evo, pokazala se ona ideja stvaranja Vijeća za demografsku revitalizaciju kao nešto korisno, jer zaista nakon desetljeća problema demografskih, ja mislim da se prvi put desilo u Vladi Republike Hrvatske, vodeći ministri i sam predsjednik Vlade priča 2 sata o demografskim problemima i traži rješenje. Zaista se osjetila jedna sloga i složnost oko navedenih problema i mogućnost traženja tih rješenja. Mi smo predložili mjere koje su zapravo neki početak suradnje Ministarstva za demografiju, obitelj, mlade i socijalnu politiku sa svim drugim nadležnim ministarstvima
u cilju rješavanja svih tih problema koji zaista svi znamo traje malo više nego što je to ova mandat ove vlade. Očekuje se vrlo brzo i sljedeći sastanak, druga sjednica ovog vijeća, kako bi se utvrdilo i dalje kako, u kojem smjeru idemo. Hvala lijepa. Ima pitanja? Dobar dan, gospođo Murganić, samo za vas, Ivana Vrkića, Mirović, Novotele. Za vas pitanje, koje konkretne mjere ministarstvo pripremaju za iduću sjednicu u šestom mjesecu? Mi smo se dogovorili da ćemo ići sa financijskim materijalnim potporama našim obiteljima. Ja moram naglasiti da je zaista najznačajnije, iako nije konkretna mjera, ali je trajna i kontinuirana mjera, jedna kampanja, jedno pozitivno ozračje prema vrijednostima obitelji, prema značenju vrijednosti djece, prema činjenici da djeca su naša budućnost, nije samo fraza. Drugo što želimo reći da je jedan od najizraženijih problema koje su mlade obitelji istakle, a ovih dana smo izrazito na terenu, ovih dana smo izrazito ne samo u kampanji, nego zbog toga što promoviramo naše mjere, što želimo da se više i što više osvijesti demografska problematika u Hrvatskoj, dosta na terenu. Na područjima gradova, općina, dakle i onih čak koji su udaljeni od ovih naših velikih gradskih središta, ističe se problem neusklađenosti između poslovnog života i stvarnog života, misleći na to da naši vrtići dalje rade po onom nekakvom sistemu 6 do 14 sati i 14 do 22 sata, s time da teško je očekivati da u drugoj smjeni i radi više i koji vrtić, da nemamo dovoljno vrtića, da nemamo dovoljno predškolskih usluga, da nemamo dovoljno dnevnih boravaka i Ministarstvo zdravstva, Bože, Ministarstvo znanosti u tom smislu je vrlo kooperativno i razmišljamo o mogućnosti u okviru već postojećih vrtića promjenom radnog vremena i promjenom nekakvih pedagoških uvjeta i standarda to stanje poboljšati. Za osobe koje imaju obitelj, koje su međugeneracijski odgovorne, postoji veliki problem i drugih socijalnih usluga. Mlade, zdrave obitelji srednje dobi imaju i obaveze prema svojim starijim članovima, dakle, gerontodomaćice, neki drugi servisi, usluga i njega, starijih članova, također je nešto što će omogućiti stabilnost obitelji i mogućnost da se mladi ljudi ne boje stvarati više člane svoje obitelji. Također smatramo da kroz sredstva kojima smo se mi kao država zaista opredijelili, to su sredstva povlačenja iz evropskih fondova, možemo omogućiti izgradnju ili nadogradnju vrtića ili nekakvih zamjenskih sredstava. Zamjenskih objekata. Ministrica Gabriela je u tome zaista optimistična i tu vidimo zaista jedan veliki pomak. Uz povećanje rodiljnih naknada, gdje povratak na rad nakon 6 mjeseci starosti djeteta, samo zbog toga što je rodiljna naknada niska i uz činjenicu da su mladi roditelji, odnosno više majke, čak zabrinute kuda će sa djetetom, kada jaslice ili vrtić ih ne mogu primiti ili je njihovo radno vrijeme neusklađeno sa njihovim, mislim da bi već u ovoj prvoj godini zaista jako puno napravili. Hvala lijepa. Ima još pitanja? Ako nema, hvala vam lijepa. Kolegice i kolege, hvala vam na dolasku. Hvala.